Mostovi nisu samo obične građevine od kamena, betona ili željeza kojim se premošćuje neka rijeka. Oni su ruke koje spajaju obale i ljude i predstavljaju simbol života, ljubavi i prijateljstva. Svi mostovi na svijetu su različiti, neki su dugački i visoki sa širokim stubovima i prelijepim lukovima, a neki su mali, ravni i ne tako lijepi. Svima im je zajedničko to da spajaju dvije suprotne obale i ljude koji na njima žive. Izgraditi most znači pružiti ruku prijateljstva i spojiti ono što priroda sama nije mogla da spoji. Jedan takav most, možda i ne toliko istorijski značajan, jeste mali most za pješake na rijeci Bistrici koji spaja Dragovu luku sa užim centrom Nikšića. Ovaj most je dosta dobro očuvan i mještani ga redovno koriste kad idu za svojim obavezama. Naš sugrađanin, mještanin Dragove luke, Vlajko Bulatović, svakodnevno koristi ovaj most. Skoro svakodnevno. Ja i trećina Dragove luke. A koliko je bezbjedniji on od onoga mosta, glavnog mosta? Pa dobro, sad je urađen dobro i popravljen, hoću reći. Samo što je problem smeće koje se nanosi kanal od Bistrice i plus što se i bacaja smeće. To bi trebalo da se pročisti i da se odradi. Apelujem na nadležne organe da povedu računa ne samo o Bistrici, nego i o Zeti i o svakoj rijeci. U periodima kada nabuja rijeka Bistrica, on služi kao brana čime obezbjeđuje prelivanje vode po okolnim objektima. Rijeka Bistrica, nažalost, poznata je po otpadu koji mještani odlažu u nju. Također i okolina ovog mosta nije izbjegla posljedice narušavanja prirodnog sklada. Naš Nobelovac Ivo Andrić svojevremeno je o mostovima zapisao: "Svi su oni u suštini jedno i podjednako vrijedni naše pažnje, jer pokazuju mjesto na kome je čovjek naišao na zapreku i nije zastao pred njom, nego je savladao i premostio kako je mogao prema svom shvatanju, ukusu i prilikama kojima je bio okružen."